Koja će bombastična transfera za deseti kulise Hajduk Splita. Imamo vruću i hitnu vijest koja će uzdrmati temelje našeg tima. Ali pričekajte malo. Prije nego što nastavimo, ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal kako ne biste propustili ni najmanji detalj nadolazećih novosti. Vjerujte mi, nećete htjeti propustiti ovo. Sve je počelo ovog nedjeljnog dana kada je talijanska štampa iznenada objavila transfer igrača Hajduka, Luke Vuškovića, u engleski Tottenham praktički je dogovoren. Vjerujte mi, ovaj transfer od izuzetne je važnosti za financijsku budućnost našeg voljenog Hajduka. Već smo spomenuli primamljivu ponudu koju je PSG dao u proljeće, spominjući čak impresivnih 11 milijuna eura. No, taj posao nije uspio zbog odugovlačenja Vuškovićeve ekipe, koja je željela čuti sve ponude engleskih klubova. Izgleda da je jedna od tih ponuda osvojila srce Vuškovića i njegove obitelji. Romano izvještava da je Luka Vušković pristao pridružiti se Tottenhamu tek kad su mu predstavili nevjerojatan projekt koji engleski klub ima pripremljen za njega. Stoga su se osobni uvjeti između Tottenhama i Vuškovića dogovorili, a talijanski transferni magazin objavio je da su klubovi sada u punom tijeku razmjene dokumentacije. Ali tu dolazi preokret. Sportski direktor bijelih, Nikoličius, uspio je uzburkati maštovitost navijača novim obavijestima. Podijelio je svoju fotografiju u komentarima, popraćenu samo emojim pijeska u satu. Dok neki od njegovih pratitelja misle da se radi o Vuškoviću, drugi idu dalje i počinju analizirati značenje tog misterioznog emodžija. Je li to naznaka da još jedan transfer stiže u Poljud? A što kažete na mogućnost Perišića, slobodnog igrača koji dolazi izravno iz Armenije? To je najveća želja naših navijača. Vau, ljudi, kakav nevjerojatan preokret! Što se to događa iza kulisa Hajduk Splita? Transfer u Tottenham, a sada ovaj enigmatični potez Nikoličiusa i Perišića. Kako ne biste propustili nijedan detalj ove uzbudljive priče, ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal, ostaviti like i podijeliti s prijateljima. Idemo zajedno otkriti što budućnost donosi našem klubu. Do idućeg puta, strastveni navijači!